Ostajemo još malo u Njemačkoj. Hrvatski gospodarski savez u Frankfurtu je održao tradicionalni godišnji susret. Poseban je naglasak bio na područjima IT-a, startupova, nekretnina i investicija. U proteklih 16 godina savez je postao važna platforma za promicanje gospodarskih veza Hrvatske i Njemačke. I ovaj godišnji susret gospodarstvenika otvorio je prostor za umrežavanje i sklapanje poslovnih partnerstva između njemačkih i hrvatskih tvrtki. Ja sam suosnivač tvrtke Daydream, hrvatsko-njemačkog startupa fokusiranog na edukaciju i tehnologiju. Razvijamo audio knjige za obrazovanje djece u budućnosti. Sjedište tvrtke je u Vukovaru i ovo je izvrsna prilika za povezivanje dviju zemalja, Hrvatske i Njemačke, Frankfurta i Vukovara. Hrvatski gospodarski savez u Njemačkoj okuplja i povezuje hrvatske i njemačke gospodarstvenike, te pomaže u smanjivanju administrativnih prepreka za ulaganja u Hrvatskoj, kao i pri osnivanju hrvatskih podružnica u Njemačkoj. Sretni smo u tome što uspijevamo već punih 16-17 godina spojiti veliki most između Njemačke i Hrvatske i spojiti ta dva gospodarska područja, i to je ono što čini Hrvatski gospodarski savez i zbog čega postojimo. Raduje nas isto što ove godine imamo mogućnost etablirati po prvi puta sajam Reexpo, gdje želimo baš potići ove investitore da dolaze i investiraju i pokažu u Hrvatskoj što je moguće. Ulažu i u obrazovanje mladih iz strukovnih škola u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, te potiču razvoj dualnog obrazovanja i programe Erasmus+. Ove godine 10 učenika u sklopu programa Erasmus Plus preko Agencije za gospodarski razvoj RH boravilo je u Hrvatskoj u Zagrebu. Polaznici su bili oduševljeni i rado bi nastavili suradnju, uključujući i studente i učenike iz Hrvatske koji bi došli k nama u Sjeverni Hessen, u našu regiju. Sljedeći korak trebao bi biti dolazak mladih ljudi iz Hrvatske k nama, kako bi i osjetili tu industrijsku atmosferu u tvrtkama i vidjeli bi li im neka od tih tvrtki mogla biti zanimljiva za dodatno usavršavanje ili čak rad. Važno je nastaviti suradnju. Govorilo se i o perspektivama i konkurentnosti Hrvatske u europskom okružju, ali i šire. Njemci sve više interesa pokazuju za investiranje u energetski sektor i u susjednoj Bosni i Hercegovini. Pošto Bosna i Hercegovina postala kandidat za Europsku uniju i tako da otvaramo malo širi prostor i drago nam je da su i njemačke banke prepoznali potencijal i u Bosni i Hercegovini. Njemački industrijalci traže mogućnosti investiranja u Hrvatskoj i BiH. Istodobno, nadarene učenike i studente žele privući u svoje tvornice. Stečeno radno iskustvo u Njemačkoj mnogima će biti dobar putokaz da više ulože u Hrvatskoj upravo u te sektore: IT, energetiku, građevinsku ili kemijsku industriju.